Legitimno pravo srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika je da podnese Ustavnom sudu BiH zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o izmjenama i dopunama zakona o zastavi BiH, tvrdi poslanik PDP-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Branislav Borenović. Vidjet ćemo kakav će biti konačni epilog. Volio bih da o svakoj apelaciji, pa i ovoj apelaciji, da o tome govorimo sa što manje emocija, da to ostavimo da rade institucije koje su za to nadležne i vidjet ćemo šta će biti konačni epilog takve apelacije i šta će biti u narednom periodu. Generalno, pristalica sam da i predlagala sam i lično kao predsjednik PDP-a prije nekoliko godina da se potpiše deklaracija o evropskoj budućnosti Bosne i Hercegovine u kojoj bi imali neku vrstu moratorijuma na apelacije Ustavnom sudu po statusnim pitanjima u ovoj zemlji i naravno na izjašnjavanje građana po isto tako statusnim pitanjima u ovoj zemlji. Svaki član predsjedništva ima određena prava i inicijative, uključujući inicijative prema Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. On ima na to pravo uvijek. Da li će to biti u toj mjeri da dobije epilog pozitivan na Ustavnom sudu, to je već neko drugo pitanje. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik podnio juče Ustavnom sudu BiH zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o izmjenama i dopunama zakona o zastavi BiH. Tvrdi da nije prihvatljivo da se zastava BiH nameće kao zajednički simbol Bosne i Hercegovine, jer u Ustavu BiH piše da o simbolima odlučuje parlamentarna skupština, a potvrđuje ih predsjedništvo koje nikada nije potvrdilo izmjene i dopune zakona o zastavi. Dodik je rekao da u tom pogledu ovaj zakon ne važi. Ono što smo ranije učinili jeste nekoliko stvari. Kad uporedite snimke, to vi možete da uradite prije, dok je bio tamo Ivanić, mogli ste da vidite uvijek u sali gdje se održavaju sastanci dvije zastave Bosne i Hercegovine, što je aludiralo na činjenicu da se radi o federaciji i ovoj Bosni i Hercegovini, jer je zastava Bosne i Hercegovine i zastava federacije kako to u praksi se dešava. A nigdje nije bilo zastave Republike Srpske. I moje nastojanje jeste bilo da se obezbedi ravnopravni tretman. Ono što je učinjeno do sada jeste da sada gdje se održavaju sastanci je samo jedna zastava Bosne i Hercegovine, nema dvije, što smatram da je pomak u veoma teškim okolnostima. I druga stvar je što u samoj zgradi, ispred mog kabineta u hodniku, stoji zastava Republike Srpske kao obilježje da se to nalazi srpski član predsjedništva. U Generalnom sekretarijatu predsjedništva BiH potvrđeno je da je zakon o izmjenama i dopunama zakona o zastavi, koji propisuje da ni jedna druga zastava ne smije biti istaknuta uz zastavu Bosne i Hercegovine, kao i novčane sankcije nevažeći, nije ustavan i nikada nije potvrđen u predsjedništvu, niti je ta odluka objavljena u službenom glasniku. U odgovoru koji je dostavljen iz Generalnog sekretarijata predsjedništva istaknuto je da nikada nije završena procedura usvajanja ovih zakonskih izmjena koja je propisana članom 1 stav 6 Ustava BiH i reguliše pitanje simbola.